klub zastupnika, onaj HSS-a i HSU-a u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Silvano Hrelja, izvolite. Poštovani gospodine potpredsjedniče, cijenjene kolegice i kolege, u Hrvatskoj se svi kunu da se bore ili da se hoće boriti protiv siromaštva, a ono u Hrvatskoj raste li raste do nepodnošljivih razina. Protiv siromaštva možemo se boriti davanjem, kažu nema dovoljno, ali i neuzimanjem, ponavljam i neuzimanjem od onih najsiromašnijih. Danas smo u proceduru uputili prijedlog zakona kojim želimo najsiromašnije osloboditi plaćanja police dopunskog zdravstvenog osiguranja i to one koji imaju manje prihode od 2.000 kuna po članu domaćinstva odnosno manje od 2.500 kuna ako žive sami. Ljudi su alergični kad čuju da će nešto ići na teret proračuna jer smatraju da proračun postaje švedski stol gdje svak uzme koliko mu treba. Ne žele čuti ni besplatno jer znaju da će netko na kraju morati platiti iz nekih drugih prihoda. Danas ja želim istaknuti jednu riječ koja se zove i čujemo je često cenzus. Cenzus je granica koja se postavlja s ciljem postizanja socijalne ravnoteže. Povlačenjem te crte određuje se koji ljudi zbog svojih niskih prihoda ne mogu plaćati neki namet. Cenzus je brana protiv socijalne isključenosti u kojoj se lako nađu pojedinci zbog siromaštva odnosno neimanja i tako postaju nevidljivi. Cenzus se ne postavlja odokativno, ni slučajno, postavlja se tako da obuhvati što više pojedinaca koji tako sudjeluju u životu zajednice, ali na granici koja omogućava funkcioniranje sustava, bio to javni prijevoz, socijalna pomoć ili zdravstveno osiguranje. Cenzus je tako dobrodošla, nužna, pravedna olakšica. Problem nastaje kad se taj cenzus ne mijenja i ne prilagođava promjenama u troškovima i cijenama. Život ide dalje, ako cenzus ne ide, ljudi zbog kojih postoji također zapnu u problemima, nedaćama, nesrećama i bolestima. Cenzus u antičkom Rimu odnosio se na raspoređivanje građana prema imovini svake 5. godine. Cenzus za dopunsko nije se mijenjao 16 godina do svibnja ove godine kada je naš prijedlog preskočen unatoč 50.000 potpisa podrške. Ubačen je Vladin, zatim je naš odbijen. Vladin prijedlog ponudio je zaista minimalno povećanje od 47 odnosno 61 kune i time se nije postiglo apsolutno ništa. Novim cenzusom nisu obuhvaćeni ni oni koji su navedeni u najnižoj procjeni zakona, a kamoli nešto više. Treba istaknuti da je ovo poseban, jedinstven prihodovni cenzus u koji ulaze sva primanja građana od socijalne pomoći, uskrsnica, božićnica, najma zemljišta i zato je nedopustivo da je već 16 godina gotovo isti. Dakle, ponavljam, nije se dogodilo ništa od onoga što je pisalo u obrazloženju zakona koji je Vlada ponudila i koji je Visoki dom usvojio. Potpuni promašaj resornog ministarstva, Vlade i Nacionalnog vijeća za starije osobe. Naprotiv, dogodilo se sasvim suprotno. Raste broj građana koji sami plaćaju policu dopunskog zdravstvenog osiguranja od straha od korone. A broj onih za koje plaća država se u 4 mjeseca smanjio za 8.000, od početka godine za 25.000 i povijesno je na najnižoj razini od kada postoji ova tzv. G polica odnosno plaćanje dopunskog od strane, zaštita dopunskog od strane države. Dakle, sve informacije koje se u zadnje vrijeme plasiraju u javnost su obmanjivanje javnosti i neistine o velikoj dobrobiti umirovljenicima, svibanjskim izmjenama i dopunama zakona i povećanjem cenzusa 47 odnosno 61 kunu. Zakon koji je danas Klub HSS-a i HSU-a uputio u proceduru je prava mjera i pravi izazov za Nacionalno vijeće i Vladu da pokažu stvarnu volju za borbu protiv siromaštva,
na što ih obvezuje Vladina strategija borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti 2014.-2020. u kojoj je dostupnost zdravstvene zaštite bez straha od egzistencijalno opasnih troškova jedan od istaknutih ciljeva. Nas obvezuje 50.000 potpisa podrške naših građana i zato to predlažemo. Hvala lijepo. Sljedeći klub